Stigla nam je sezona grijanja, pa tako do izražaja dolazi funkcionalnost i energetska učinkovitost stanova i kuća kada je riječ o grijanju i hlađenju. Što sve mogu i koje su prednosti noviteta koje nam dolaze na tržište, pogledajte u sljedećim minutama. Kako najbolje zagrijati prostor, uštedjeti novac i pritom imati na umu ekologiju i brigu o okolišu? Pitanje je to na koje mnogi proizvođači uređaja za regulaciju topline već godinama nastoje dati odgovor i ponuditi rješenje. No čini se da je LG s nedavno predstavljenom dizalicom topline otišao korak dalje. LG Thermo-V je sustav dizalice topline koji funkcionira slično kao i plinski ili uljni bojler, no energetski i troškovno je dosta učinkovitiji. Ovakvi se sustavi u zadnje vrijeme sve češće ugrađuju posebno u europske domove, pa tako i kod nas. Korisnici su prepoznali korištenje toplinske energije dobivene iz vanjskog zraka, čak i kada je temperatura niža od minus 20 stupnjeva. Voda se zagrijava do 65 stupnjeva i ona se koristi za zagrijavanje potrošne tople vode ili za grijanje kuće putem radijatora ili podnog grijanja. Što to znači za kućni budžet? Puno. Svi znamo da plin u pravilu iz godine u godinu poskupljuje. Ni troškovi njegova uvođenja i popratne montaže nisu ništa niži. Gledajući omjer uloženog i dobivenog, učinkovitost dizalice topline s obzirom na plin je veća 4 do 5 puta. Drugim riječima, za 1 kW električne energije dobijemo 4,5 kW toplinske. Od prosječnog stana ili kuće, godišnji trošak grijanja može biti manji od 20 do 60% u odnosu na klasične plinske ili uljne bojlere. A pritom je emisija CO2 u pola manja. U brojkama to znači da godišnji trošak grijanja dizalicom topline u prosječnom domu može biti manji od 4000 kuna. Pritom valja spomenuti da ovaj uređaj koristi 75% obnovljivih izvora, odnosno vanjski zrak. Na tržište je upravo stigao model Thermo-V R32 monoblok, koji kao rashladno sredstvo koristi ekološki prihvatljiv plin koji ne oštećuje ozon. On ima scroll kompresor koji omogućuje jako brzo postizanje željene temperature. Monoblok ima samo vanjsku jedinicu, što znači da nema potrebe za kotlovnicom, priključkom za plin, rashladnim cijevima ili dimnjakom. To znači lakšu instalaciju, uštedu prostora i vremena, ali i ono najvažnije, budžeta. Upravljanje ovim inovativnim sustavom vrlo je jednostavno. Uređajem se rukuje putem upravljačke ploče ili mobitela, odnosno pripadajuće aplikacije. Pred nama su hladni dani u kojima nam tek preostaje vidjeti koliko znači dobro zagrijan prostor uz prihvatljivu mjesečnu ratu.